prošla epizoda nije izašla na vrijeme zato što smo imali komplikacija tehničkih i svašta nešto se izdogađalo u svakom slučaju um, išla sam na psihoterapiju i uzela sam još jedan termin zato što nije bilo dovoljno uh, dobar dan dobar dan poštovanje hvaljen Isus. bolje vas našla bog daj Kima. niš evo Šta ima? Zato što? Mislim da smo pre low energy ušle u ovu epizodu, pa ajmo malo o boljim temama. primjer, ja sjedim s ove strane, s koje inače ne sjedim, zato što sam dobila pinkaj. Zašto sam dobila pinkaj? Zato što sam sjela na jastuk na koji je maminjo prdno. A... Insert klip! Insert klip! To je klip. Da ga možeš ja, mi... Ja nisam znala da se to dogodilo, ali mi je se strično poslala video i bila je kao Elfrajer ozbiljno prednu na srt podcasta. He I stvarno je! He stvarno it. Je, svaka čast. But it was a shart. It was a shart. U, to Jasne. je bio shart. Da. I kako god bilo, ja sam se provodila sa crvenim okom, da, nakon što sam legla na taj jastog slu, slu, slučajnost, ja mislim da ne. Ali svakako je bilo odlično iskustvo. Uh, Prešalo mi biti crveno oko dva dana nakon jer sam otišla van. I onda sam zaspala s lećama jer sam se vratila. Onak, zaspala sam u deset jutro i sam... <laughs> I sam zaspala Lepo s lećama. Nabav. I onda mi je bilo neon crveno oko. Isuse, mogu insertat sliku. Ajde. Insertat ću sliku ovdje. Jesmo. I stvarno, tragedija. Uh -huh. I sad mi je bolje. Jer isprobavala sam metode koje sam našla na TikToku kao natural remedies. Jer je... Bila subota konkretno kad se meni oko najviše upalilo. I ja, da se razumijemo, stvarno zagovaram normalnu medicinu, jer sam odrasla sa ono, pola familije mi radi u zdravstvu, ali ako ima remedi koji mogu iskoristiti da, da se prije riješim nečega, jer je vikend ne mogu nigdje i neću zadržavati mjesto na onak hitnoj, jesam. Sad prvi dan sam pokušala, stavljala sam crni čaj, vrećite crnog čaja na oči. Um, Did it work? Znaš što, nisam baš čekala da se ohlade. <laughs> Dovoljno. <laughs> <laughs> I imali smo ovakve poruče. Mm. Tako da to nije baš pomoglo, ali drugi dan sam stavila, ok, nemojte ovo isprobavati. Stvarno, nemojte ovo isprobavati. Ako imate pinkaj, odite doktoru. Ja samo imam nekih problema u glavi. I a, pročitala sam da ljudi stavljaju jabučni kao apple cider vinegar. <laughs> mm. Ali da. razrijeđen s vodom. Razrijeđen I, s i vodom. Kako si to I ja sam ga razrijeđila s fiziološkom, sa Q-tipom. Aha, okay. Uzela sam ga na QT, prezredala sam fiziološku i par kapi onak jabučnog odsta tog wow. i to je onaj prirodni jabučni odsta. Kao ok, malo je peklo. Ali gle, ostavila ocat... sam ga ovak, kužiš, kao ko wow. eyeliner i to mi je, Fakat mi je bolje danas. Je, bolje. Vidiš da mi oko izgleda bolje na nešto. Je. Ne, ne, uh, je stvarno eliksir života, tako kažu bake. Znači, topi kamenac na wc i liječi konjuktivitis. Da. A kad smo kod maminjeve maminjovog e. predeža, ja moram nešto reći publici. Ispričavam se na tome što nisam usudila maminjove postupke malo više. Svjesna sam svojih pogrešaka i voljna sam raditi na tome da ih ne ponovim. A sad da se razumijemo zašto sam to pogriješila. Ja stvarno nisam znala što maminjo radi. Dok nisam pitala ljude u čem je stvari, zašto su i tak ljuti na njega i onda sam poslušala podcast koji ste izbacili. Pa mislim, ja sam bila tu dok se taj podcast snimao i mislila sam da sam sve čula, nisam, ni prdež, ni ništa drugo. I stvarno, mislim da je ispalo da malo previše podržavam njegove postupke. Stvarno ne podržavam njegove postupke, nego jednostavno sam podržala to što je došao ovdje i bio otvoren za dijalog. I mislim da je to cool da je bio otvoren za dialog s nekim koji ima diametralno suprotna mišljenja od njega. Ali ja ja se ispričavam na svojem neosuđivanju. Ajme, ovo je bio tvoj prvi apology. Da. S nakitom i doduše ja sam u sivom. Ja sam u crnom. Dovoljno dobro. Ja opuš, nešto mi se izmučkalo malo. Uglavnom, uh, drago mi je da si odradila svoj prvi apology. Da smo, Hvala vam svima. Da smo ovaj, to Razumijem odatručili. da mi nećete oprostiti. Svjesna sam da je teško preći preko ovoga. I trudit ću se biti bolja u budućnosti. Šta si ti radila zadnjih par dana? Ajme, meni je bilo dobro. Bilo mi je dobro. E, išla sam solo van, prvi put u životu, valjda. Bilo mi je kao štada, kako je ići solo, mislim, bila sam solo jedan sat, doslovno mm -hmm. sat i 15 minuta i onda sam završila iza jer sam srela prijatelje. Ali... Dobro, priče, kako je bilo solo? Bilo je odlično. Da. Bilo je mrtvo odlično, pokom je nokat na, na, na ulazu, izlazu iz stana. Mi je pukao nokat, se derao na mene, napao me da pušim u auto da pušim cigaretu u autu, ja ne pušim cigarete. Ej, si pušila vape u autu? Ne, Laž. ovaj put ne, ovaj put, put ne, se. ovaj put ne, kunem ti se, nisam okay. uzela ni jedan puff vape-a, držala sam ga ovako u ruci, on je bio onak kao, Ej, jel ti to pušiš cigaretu? Ne. A znači uzela si jedan puff Ne, ni jedan. Samo je napao da pušim cigaretu i bio onak neugodan. I to je bilo to. Izlazak je bio super a jako sam puno plesala, bilo mi odlično, stavila sam sunčane da nikog ne vidim i da niko mene ne vidim. Ne znam to tako radi, ali u moje glavi radi. I bilo je faka dobro. A muzika? Gle, muzika je bila odlična, Kali je svirala, Kali je frendica koja odlično DJ-a i prekrasna je bila je dobro. Okay. E sad, pušta na 125 do 130 bpm-ova, to jest Take House je onak u muziku, dok Kali pušta neki groovy techno koji je na 140 do 150 bpm-ova i da ja se ubacivala u to, da ja se ubacivala u set od Kali. Kako? Sam se ubacila, preuzela takeover i sam ti došla tam, počela nešto je za puštat. I... Da, mislim, one, one su svirale zajedno, kužiš, ali nije bio nikakav B2B, sam kao trebale su imati jedna set, pa druga da, set. Da, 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 da. A i ova je došla i... Pa Taj ono... malo je omala set. Što onak ne bi bio problem jer B2B može funkcionirat, fakat super, ali neako jedna pušta jedan džir, druga pušta drugi džir. I onda onako ništala Kali koncept, Kali se onak naljutila i ona ti se kasnije kao ispričala i bila je kao idem bacit B2B s njom. E, I opet joj je sjebala set. <laughs> I sam ga onak preuzela i opće nije bilo poante u toj isprici jer je napravila isti problem koji je originalno napravila i Kali se onak naljutila logično i otišla je doma. Otišla je dalje, imala je drugi set u četiri. Neka živa bila Kali. I svaka čas da je otišla jer ja bi ostala ako i dala da me se jebe onak tako u glavu. Mislim da je super da je otišla, da. Eno, iskreno. Da. Ali baš onak nepotrebno ružna scena i to je napravila tipa jedna jako poznata DJ-ica, internacionalna, joj je isto to napravila, ona sam preuzela i počela puštat. Da, zato kaj eh, je puno od Kali. Ok, ali Kali ima jako vjeran i dobra onak, dobre pratitelje. Kali ljudi jako vola. Kali svaki tjedan svira u regularu, kad... Nije svaki, nije svaki tjedan. Je li ona rezidenta Ne. Dobro, uglavnom... Kali Brown a... na Instagramu i e, možete tamo vidjeti njezine gaže i gdje svira i stvarno deset, od deset Ja osobno kad god svira moram doći zato što su i setovi prekrasni. Jesu, bila sam I Mislim da se možda zato malo Diana jutila zato što iskreno... Je bolje od nje. Publika joj je jako voljela, kužiš. Da. Puno popularnija. Da, mislim da je bila stvar Uvomana, ega. Mališna. Jer Kali, znaš ono, ljudi fakat obožavaju. Ja volim Kali, da! ja ne poznajem Kali. Da, zato što ima originalne setove. Ne da. pušta muziku koju je vidjela na Beatportovom Top 100, nego doslovno onak trudi se naći svoj džir. Ima svoj džir i radi na tome i to mi je jako cool. I baš mi je bilo onak žao da je dobila takav tretman, pogotovo od strane neke veće kao poznatije DJice, ice ona, kakva je to kolegijalnost. I točno dan žena mm. <laughs> Imagine. Mm. Da. Ali to, to je, to je bio bi moj petak. Ljudi koji onak, zaš, svaka deja koju znam je apsolutno kompletno mentalna. I što najgore sad su mi prošli <gajs> tri različite. I četvrte sam se sa... <gajs> deja je... Deja ako je se treba... zovete Dea... Je... Deja, Disrespectfully zapitajte se. No. Ne mora znači da ste loše, samo zapitajte. Šalim se, ne. Ja evo, s jednom sam u okej okay Ja isto znam jednu cool deo. Mm. Jednu. Uh -huh. <laughs> Tako da da, to je bio moj petak. Nešto se još dogodilo nam nemam pojma što. A kako ti ja se nismo... Nismo popričali o jako puno toga. Zadnje što smo stale je tvoj date u, Smash room -u. Da, znači, sjećate se kako sam iz prošle epizode morala onako e, istrčati i otići na svoj date. E pa, date je prošlo odlično. Epizoda nije prošla odlično, odlično. Svakako je date prošlo bolje od epizode, ali kako se nestavio, e to je bolje pitanje. Znači, ok. Iskreno ja sam mislila da je bio big dick move pozvat curu na date u smashroom. Prvi, prvi date. Znači, prvi date. Bilo je inspirativno. Znači, onaj printer tamo je nije printao više. I da je mogao printat, nije mogao više printat. I bilo je ok, mislim, nismo evidentno puno pričali, zašto sam bila previše zauzeta razlupavanjem onak kućnih, kućne bijele tehnike. Ali, um, da, bilo je ok. Onda smo nakon toga otišli. Ja sam htjela kebab, ono najuličniji, ono naj... Koji? Ne znam, jela sam ga pre puta. Nevaljda vodnikova. Ma, i, što je ne grib... vodnikova preko puta, krivog puta. Ma nemam pojma, tamo kod Hiltona. Pred puta Hiltona. Hiltona, to je u Radničkoj. Radnička, A, da, znam. to je bilo nešto... Uf, to je Mislim, nisam se otrovala, bilo je dobro, uglavnom, da. I lik mi je došao kao... Haj, idemo u Budimpeštu, ne? I ja sam bila kao... A daj me, nemoj pitat, lupa pitanja. O, kad moram biti gotova? Kada se spakiram? I mi smo tako tišli kuš u Budimpeštu i išli smo busom. Uh -huh. Tražili smo bla bla kar i na kraju smo išli busom. Zato što On ne glosi. a znaš šta? <laughs> znači, gdje god da su korijeni... voz vozi na ljevoj strani. <laughs> I kužiš, ne, ono, nema vozičku. Mislim, ono, kaj ja tu... Ovo, nemam pravo glasa, zato kaj ni ja nemam vozičku, ali ako ništa znam vozi, kužiš privatnog vozača, uglavnom, osigurati. <laughs> ali dobro, nema jedno se želje, drugo se mu, šalim se, ne, stvarno se šalim, znam da ćemo neko prevesti ovo. Ma ja ću mu prevesti cijeli podcast, stvari, da se nalažemo. lažemo. I, ovaj, da, išli smo busom i prvo je bilo, znači, bilo je fakat Cool, da se razumijemo. To što je taj cijeli Budimpešta trip bio cool ću zahvaliti samo i sebi zato što sam ja animirala samu sebe. Onak šest dana i stvarno mi je bilo top. Znači onda došli smo... Šta najgore, smještaj u kojem smo bili je bio fenomenalan i moram čovjeku dati novce za to. Zato što mu još uvijek nisam dala pare. Pa dobro, kad traži tra... <laughs> ne, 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 daću ne, ne, ne. mu ne, ne, novce šalim se, šalim se, sam kad se, se vratim se. iz Beograda pa ću mu dati koliko će mi ostati najpametniji. Šalim se. Ovaj, ali da, uglavnom, Budimpešta je prošla fakat super. Znači, smještaj je bio odličan, uh -huh. e, ono, sadržaj je bio odličan. Bili smo u escape roomu dva puta. Prvi put smo bili u nekom šizofrenom liku, nemam pojma, neki šizofreni lik je bio kao gay master i Nismo escapeali room zato što sam išla provoditi feminizam, ali ne feminizam nego sam bila toksična kužiš i bila sam kao, jer su nas odvojili u grupe na početku, četvero nas je bilo bila sam kao dečki i cure, kao ja ću s njom a oni nek se zajedno izvade iz ćelije jer smo bili u ćeliji u escape roomu i ništa, to mi je karma, zato kaj, kaj nas dvije, ono, hvala Bogu, pa smo mogli pit' koktele ono, u sobi. Nas dvije ovak pijemo koktele, izađemo iz čelije, rješimo svaku zagonetku u sobi i čekamo njih da se dozovu, jel? I nisu se dozvali, pola sata, pola sata smo mi izgubili na njihov bijeg i na kraju nismo uspjeli pobjeći sobe. Onda sam ja se nabrijala i smo rezervirali još jedan termin idući dan, ali su se ovo dvoje mučenika skupili su se posvađali i pričali idući pa sam morala ići sama s njim. A da stvar bude još zanimljivija, Ines Nikić, meni koja radi za Emirate i onak putuje po cijelom svijetu, živa bila, meni šalje poruku kao stara kaj si ti u Budimpešti, Ja kao da ti, kao evo me sletila sam, ja rekao važileks, ideš s nama u escape room, ona je došla. I riješili smo taj escape room. Točnije, znate šta, iskreno ja sam bez lažne skromnosti, ja sam sredila sigurno 60%, zašto sam se nabrijala i nisam htjela otići iz Budimpešte bez da pobjedim, ono, bez da escapeam room, kužiš. I na kraju smo escapeali, bio je neki Aztek, neki neki, ono, drevni, ono... Ajme, a su prekuo da, prekuo. da, znaš kako je bio dobar, znači, iskreno, naši escape roomovi u Zagrebu su vikendi naspram onih u Budimpešti. Jesi znala da su escape, escape, roomovi nastali u Budimpešti? Escape roomovi su nastali da, u Budimpešti. Da, znači Budimpešta je poznata po escape roomovima i po pornjavi. A kad ćemo se... da se radovežemo, ja bože, znaš kako me stavila moja cokica u neugodnu situaciju. Znači, ok, za kontekst. Uh, momci sa kojima smo bili su... Ne znam, uglavnom ne, bili smo, tam su svi bili crni, ne. Person of color. Da, people of color. Bili su people of color. I ona meni kaže kao kako je pešto poznata po tom da se jako puno pornografije snima tamo. I kaže ona meni kako je njena frendica mečala na Tinderu s nekim pornoglumcem. I ja kao madaj koji. Oh. Ja isto. <laughs> Sad find pa you. Nismo pregamali no. za izlazak. To je bio prvi dan nakon escape rooma. I ono, mi pregamamo, jel? Svi u prostoriji su nas dvije smo bile jedine bijele u prostoriji, da skratim priču. I ona... ona slika. Znaš onu sliku da. na kaoču? Znam tu sliku na kaoču, pa tako ćeš Ja, da stvar bude još gore, išli smo na Afrobeats, gdje smo bile total pa ne, doći ćemo do toga uglavnom. Ja ju pitam sa kojim glumcem, ne? I ona meni kaže, jel znaš Black. <laughs> cijela soba okrene. <laughs> ja ovako. <laughs> Oh, pa da, ona je najpoznatija, Kako je ona iz tetovira. I kao ja sam ga našla. Uglavnom bilo je jako neugodno, zato što me ne možeš pitati u prostoriji ne, punih može, crnaca, jer znam black buraz. Respe for legal reasons, ne. <laughs> Šalim se, ne. Ne, Nije to moj... Dobro, nekad ovisi kako, kako si raspoložen. U svakom slučaju, um, da, i onda smo otišli na taj Afrobeats, e i onda je krenuo šir. Onda je krenuo Armagedon, stara moja. Znači, bila sam, ok, objektivno, tad još uvijek nisam imala 63 kile, udebljala sam se 3 kile. Prošli utorak sam još bila zgodna, ovaj, po mom mišljenju. It's just water weight. It's just water weight. I da, ono, i bili smo i zašto smo van. I ja sam fakat bila slatka, baš sam bila zgodna i kuš prišlo mi je baš o, jako, jako puno likova. I prvo sam mislila da je problem u meni zato što meni u Zagrebu niko ne prilazi. Fakat, znači meni niko... Meni, ja se ne sjećam kada je meni zadnji put muškarac prišao. Sjećam se i vikala sam na njeg. <laughs> je to te, možda razlog zašto meni niko ne prilazi. Ali da, uglavnom u Budimpešti nije bilo tak i fakat je bilo ono malo, malo sam se sjećala ako neka antilopica tamo, ono, i baš Lopice. je... Antilopica, da, odradili su me na antilopicu, kuš, ja sam skužila, ono, svaki put kad meni neko priđe, ona se malo stisla, kuš, ja sam tu bila kompa, mene ovdje nešto smrdi, ja pričam, mene ne zanima. Evo, dajte mi svoje mišljenje. Ja znam šta je tim momcima u glavi i zašto oni meni prelaze. Isto tako znam da ne možeš mi stavljat sjajlo ovo niksovo na ruž zato što mora ostati prozirno. Pogreške su se već dogodile. Suck my ass, doslovno, znači vidiš da je prozirno. Pa to, pogreške su se već dogodile. Ali vidiš da je prozirno i sad ćeš mi kupit novo. Moje se ljube. Hvala. Ho stvarno hoćeš, mm -hmm. ne zajebam se, zato što mi treba prozirno sjajilo jer nemam prozirno mm -hmm. lip oil točni jer nemam prozirno lip oil. Hvala. Uglavnom, kad smo kod drugih pogrešaka koje su se dogodile, uh, Dečko od te cure koja je išla s nama, koji je Mind you, također bio tamo. Je poludio što je ona... Pa nije ni pričala s likom. Neki lik je nešto rekao i ona je odmah bila u fazonu this is my boyfriend, kao, jel? Znači nije, nije dala prostora uopće bilo kakvom flertu. Ja sam se samo krenula i čula njega kako govori kao zašto ti uopće pričaš s njim. Ja. Kad sam skontala. U kom to smjeru ide. Jer znam, ko je, znam šta je to. Ja sam isto bila pitana zašto ti pričaš sa drugim likom? Mind you, ne pričam sa drugim likom, nešto me pitao, ili se želi upoznati ili nešto, ne znači... Osim šta... toga, zašto ne smiješ pričati? Zašto ne smijem pričat? Kao, plati mi buraz da dogodit? ne pričam, šta će se respectfully. Dogodit? Šta se Pričaš s nekim samo, it's not that big Kužiš? nije takva, Fakat ono... nije big deal, ono, mislim, znam koji mu je cilj, znam šta hoće i znam gdje bi je, ali to sam neće dogoditi, ja sam tog svjesna i ono, neću sigurno... Ma joj uglavnom ne i tu završi izlazak, tu ono, mislim ne lete flaša, ali lete ono uvrede i ružne riječi kužiš i ona ode, hvala Bogu, jer ja da sam bila ona, ja bi se svađala, razumiješ. Zato što sam si obećala da se više nikad neću dojesti u tu situaciju, da se moram svađati sa svojim dečkom u klubu jer mi se neki lik obratio. I kužiš i ona se pokupi i mašala i onda on mene pita, kao ne znam, nešto me počne ispitivati kao jel ja mislim da je ok pri, da zauzeta cura priča sa drugim muškarcima. Kao pa da. prvo i osnovno, znači kakav ne, ne flerta, znači ne, aj da flerta, buraz, ka, ka, nis, Ok, to, ovo je osobno, subjektivno, meni to osobno ne smeta. Imala sam flertne dečke, ja sam flertna. flert kao ovisi koji je cilj. Nekad sam flertaš jer sam tak, ja ti pa tak pričam. Da. Da. Neki ljudi istina, neki ljudi su flertni po prirodi. Pogotovo ako neko ne ako neko ljep stoji ispred mene, pa automatski ću biti kao. Da? Im razumiješ da, kao, ne imaš nikakvu namjeru, ne planiš pa ništa ne. s tom osobom. Ništa ne događa, ne. samo kao What's up, buck. What's up, doslovno nema ništa osim toga. Ako sam zauzeta, saznaćeš idućih pet rečenica da, da sam da, zauzeta. Re Kratko ka... reći ću ti. Sta ne, ma nevjerojatno. Uglavnom, i onda mene lik pita kao, a zašto ti pričaš sa drugim? Znači, ovaj s kojim sam ja došla me pita kao... Ne, ne, ovaj, njegov friend me pita kao zašto ja uopće pričam sa drugim likovima i ona kao, what the fuck, šta misliš? Zato što mogu. Zato što mogu i iskreno volim upoznavat ljude u klubovima, pogotovo kad nisam u Zagrebu, zato što, gen niko mi ne prilazi u klubovima u Hrvatskoj osim drugih žena što mi je isto također. Znači, tretiram ih isto. Kogod mi priđe, hello, hello, kako si, ako smo izvajbali, ajmo popit piće, neki shot. Onak friendly, ne kužimo se me točno problem. Šta bi trebala ne komunicirat s ljudima, ne razumijem. Ali onda nemoj ići u public spaces ako je to toliki problem. Čak i ako je onaj džir kao, nije do tebe nego sad ne znam iskontrolirat. Ok, cool. Prvo, ja ne bi bila slikom koji se ne zna jebano iskontrolirat ako ja pričam s nekim drugim. A drugo, sam nemoj onda ići sa mnom van. Ako znaš da, ti, da te neću kao, vjeruješ mi, znaš da te neću prevarit, zaš onda ideš sa mnom van, ako znaš da te neću prevarit, a s druge strane smetate da pričam s drugim ljudima. Onako, u klubu sam, naravno da ću pričat s nekim. Slažem se u potpunosti. I da nisam u klubu. Slažem Kaj, se. Kaj osmijem Šta ti imaš sjedit sa čovjekom s kojim raspravljaš o poslu na kavi? A rekla si da ćeš ići u kancelariju. Kuži, A Uglavnom. Da, da. da. Ali to je to, to, to nije, je to. To nije, that's a real scenario, ta priča se desila. Ta priča se dogodila. I kužiš, i onda, i pazi, i likmena, ovaj moj s kojim sam došla, me pita kao, šta je, jesi single? Kao, uf, čekaj, probat ću to rekreirat. What, are you single? I ja kao, pa ne znam, jesam li? Jesam. Jako sam single. Nisam ready to mingle, ali sam jako single i mogu raditi šta god hoću i šta god poželim. Nisam mogla, istina, is is sad mogu i niko mi neće zabraniti to. Tako da, iduće jutro smo imali razgovor u kojem sam ja malo njemu rekla da je ono, to, tu u principu povlačim crtu zato što sam Naučila sam lekciju i znam ono, gle, to to ono, u bilo kojem svemiru postane ozbiljnije, to je moja budućnost. kužiš ne mogu ja sebi priuštiti sad da uh, ne komuniciram uopće sa muškim rodom zato što je moj dečko respectful i nesiguran. Znaš, Teritori što što? Teritorijalan, joj, pričali smo o tome, kao teritorijalan, ja kao to je nesigurnost. To je, ne, ne, ne. Teritorial. Ne, to je teritorijalnost. Okay, ali, ali znaš što? I da je teritorijalnost. Ja ne znam šta ima pozitivno bito oko teritorijalnosti. Jer kao ja nisam teritorij. Kaj sam popišani ja hidrant. Da. Al da. Ali jesi. Jel izgledam ko Ali hidrant jesi. Jesi. Ne razumiješ. Jesi. U očima takvu poškarca si doslovno hidrant. Da. I tu sam bila kao. I babes. to je toliko nepotrebno. Je. Nepotrebno. pažu se u potpunosti. A sve sam... ljudi koji šlikaju oko takvih stvari. Ja osobno to sam ne razumijem. Zato što a ako ja tebe želim prevarit, mogu ti kod hoću. Da. Mogu sad otići u ovaj lift, mogu pred tobom. stajati u ovom liftu da neko uđe mogu i biti kao, god. raširit noge bit kao hej. Da. Di god? Da. U dućanu? Da. S znam, ja na ne znam zašto ima ljudi koji jasno. imaju snoše na groblju. Mogu i na groblju, evo. Ja ne znam zašto to ljudima nije jasno. Da, Point zašto? to, ne, ne, ne Ja sam, to nije moj problem, da se razumijemo. Poenta je da to nije moj problem i da ja ne mogu ljudima objašnjavati kako stoje je stvari. Ovo je moje i ja, ako to neko ne želi poštivati, Mislim da se razumijemo, nigdje nije bilo ni opcije da se to pretvori u nešto ozbiljnije zato što još uvijek ja nisam spremna na takve stvari. Ali kažemo ono, ajde išli smo, bili smo, vidjeli smo. I fakat, ono, bilo mi je zabavno objektivno, samo sam skontala neke stvari i ono, posložile su mi se te stvari. I jel sad bilo sigurno otići sa nepoznatim muškarcem kog znam dva tjedna, ono, u drugu državu? Objektivno, ne. E kao nije, ali opet znaš mu društvo. Naravno, da. I mi imamo svi tvoju lokaciju, tvoji bliski prijatelji imaju tvoju lokaciju and again kao, koliko god to sad ništa ne znači, pretirano, ali opet kao... Da. Ono. Bilo Upoznali ste ga. Svi mi kao... znali ko da. je napravio da. nešto da se nešto dogodilo, Dos. pa ne vjerujem da bi ništa bilo. Naravno. I, uh, e, pored toga, srela sam nenu Znaš, Neno, sa, ne znaš ti njega. On je uh, isto TikToker. Neno Cooks. On ti započinje svaki ideo, video svoj sa ok TikTok. Ali je bosanac, razumiješ. Ono baš je Uh -huh. Mislim, Hrvat je rodom, ali je bosanac. Okay. Jeli smo meso aligatora, meso klokana, meso pitona. Kako ti je? Meso meni ja, ja, sam, ja sam probala davno aligatora i klokana i bili su mi grozni. Tebi? Znači, stara moja, fuj. Da, i šteta, toliko plemenite životinje da nekakav takav loš proizvod. Fuj. Fakat fu, evo iskreno baš je bilo suho i odvratno i nikakvo i to je trebalo biti vlažnije, trebalo je biti mekše, bilo je jako tvrdo i bilo je onak, nije to bilo ljubavno, nije to bilo napravljeno s ljubavlju, kužiš, što je baš Zvijek bilo... Vjerojatno bilo onak rehidrirano. E, steamed. Why? I don't know, ali kao i bio je disclaimer, na meniju je bio disclaimer, znači sve ti je jasno, uglavnom, zašto bili smo, probali smo, vidjeli smo i meni je to bilo iskustvo. Bili smo još i na Brodiću. Vozila sam se Dunavom na Brodiću, mi br -br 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 baš mi je bilo lijepo. Malo me propuhalo, zašto sam ja morala imati svoju sliku savršenu sa tog broda, ali bar sam se slikala. Istina. I pa, se slike, slatke si jesu slatke su slike e, ju, e, pazi na putu, ovo ti nisam ispričala na putu do nazad opet ja idem busom zato što je to moja karma dok ne položim lijepo i dok si ne sjednem u svoj auto ima da se vozim busom i da njušim tuđi znoj i prdeš pet sati u komadu e, kre mene si sjeo neki dečko koš imala sam onak onako, pa, paketić um, ferera da, ferera i otvorila sam ga je bilo mi je onak neugodno jest pred njim bez da ponudim njemu i ponudila sam mu. smo tu nisam iskontala da je to bio conversation starter, fakat nisam htjela pričati iskreno, ali kao ponudila sam mu i onda je on počeo pričati i sam bila, oh god, to je tvoj problem. Ja u busu svaki put imam istu taktiku. legnom legnem se preko dva mjesta i kao spavam. Ovak je bio bus. je bio bus i zato je, jer ja sam rezervirala mjesto, kužiš. I bus je bio ono mrtvo krcat i kaj da radim, ono sjeo je kraj mene. I na kraju sam skužila da je student iz, uh, zove se Caleb i student je iz Amerike i živi, studira u Španjolskoj. Da, i fakat je ono simpatičan i sa pazi, on je samo došao jedan dan i bio kao, ja jer je slobodno, nije mu i bio je kao ok, bet, idem na eurotrip i prošao na tipa 5, 6, 7 gradova po cijeloj Europi. Jel ili kao... Backpacka Ja ne bi nikad mogla. Ni ja. Nema šanse Nija. jer razmišljala sam o backpackingu jer mi je bilo kao... Znam da ljudi to vole i svi imaju većinu pozitivna iskustva s backpackingom, ali no way. Luka, jel bi ti mogo backpackat? Vjerujem. Ja mislim da je nama možda primarni problem u tome što nemamo dovoljno velik ruksak. Gdje da ja stavim taj skin... Gdje, gdje skinker. ću staviti tim pod? gdje ide tim pod? Gdje ide glikolična bura. kiselina? Nema. Gdje ide Nema. Je li, je... Za ljude koji backpackaju, jel, jel, nosite re... jel nosite svoj retinol sa sobom kad backpackate? Bura... Ljude stvarno zanima. Jel Dehidriraju hranu, kaj ti briješ ono? Stvarno. Da, vidjela sam neki super cool par na TikToku koji ti onak dehidrira hranu doma i onda si maila tu hranu na koju god lokaciju idu i Jerijalna. ne znam. <gled> oh, a ajmo backpacker. Na dana. Ne. <laughs> <laughs> to je iskreno too white people shit. Backpack weekend. Tu white bi people, nas, shit. Bi nas ti, no. i ja bi umrla na backpackingu. Ne bi nas ni stigli ubi zato što bi počele paničariti jer nemamo utičnicu onako u šumi da napunimo mobitel i ajko. Da I se Icon. ispeglamo. <laughs> o čem pričaš? ona znači dajem nam 20 minuta u prirodi dok neka ne vidi pauka. Ja sam bila na izviđačima. Ja, stvarno? Mhm. Mm godinama. Kak je bilo? Top. Da. Ili znaš ovak zapaliti vatru? Ne, znam napraviti čvorove neke, znam uh, izviđačke neke pjesme i položila sam za odred pionira, to ti je dobiš trakicu na marami. Uh, gle, Znam zapaliti vatru, ali ak imam onaj fire starter barem i upaljač, ne znam zapaliti vatru, znaš onak s drvom ili kremanom, no way. A mogu onak normalnu vatru zapaliti i drva i taj neke gluposti. Onak. Znaš cijepat drva? Da. <laughs> ja isto znam cijepat drva. To! <laughs> to je jedan od razloga zašto očekujem od svog muškarca da onak mrtvo zna skuhat piletinu jer ispeć piletinu. Jer ako ćeš drva, nek ti ispeće piletinu. Tako je, jer ja isto znam cijepat drva. Respectful. Ding dong. Respectful. Respectfully. A to mi je, znaš kako mi je to zabavno kad mi to daju kao argument? Ko će cijepa drva? Ja. Ko cijepa ja, drva? Ja. Ko cijepa drva Daj mi u gradu? Sjekiru. Ma koji ko cijepa drva? Mogu cijepa da. drva. Evo cijepa ću drva. Boris nasred vukovarski ću Hoćeš ti ubiti antilopu? Ja ću da. cijepa drva, ti odi, odi hunt, go hunt, ulovi krokodila. Uga buga, uga buga. Može uga buga, lovi krokodile. Da. Boris s krokodilom. Mommy wants a new purse. <laughs> Tako je, znači za ručak krokodil, za desert eh, onako guliš kožu lijepo i radiš mi torbicu, remen i cipele, jer nothing goes to waste, iskreno. Ali ne, stvarno, i šta najgore, e, jesi ikad bila na onom, to, dobro, to nema veze cijepanjem drva, ali ono kad bacaš sjekire, ne. egg throwing. Ne. Moramo otići na to, znaš kako je to Moramo počtajice. prvo u Smash Room, rekla si idemo u Smash Room. Prvo idemo u Smash Room i onda ćemo ići na... na Jer iskreno, Treba nam s Da, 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 ne, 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 ne. idemo. Pogotovo, evo A, da. recimo sad bi bilo dobro vrijeme za reportažu koju smo mislili imati u svakoj epizodi. Danas nam je otpala i treća reporterka za to. <laughs> Znaš kako? jednu je psovala nikad, drugu sam psovala ja, treću je psovala Nika, tako ne, da četvrtu osobu moram ja. Ne, nisam ju psovala. Sam, A nisi ju? Nisam ju psovala, samo, prve sam dvije. sam se nazvala, da, samo prve dvije. Naučila sam, od, rekla sam raditi na svojoj komunikaciji da neću psovat ljude jer stvarno to mi je užasan trade kojeg imam gdje kad poludim. Prva dva puta ću biti pristojna, treći put ću biti užasno bezobrazna i govorit ću stvari koje ćeš zapamtiti do kraja života i stvarno radim na tome da to se ne dogodi jer želim imati malo bolju reputaciju nego što pa znaš što, možda po meni, oh, sorry što te prekidam, ali po meni nije onak stvar samo reputacije, nego jednostavno ja volim Parme. stajati za svojih riječi i za svojih postupaka i ako kažem nešto slučajno u afektu, osjeću se jako krivo oko toga. Gledaj to iz doslovno sebične perspektive, gdje ako kažeš nešto u afektu, doći ćeš doma i razmišljaćeš o tome i onda ćeš da. se probuditi ujutro i opet ćeš razmišljati o tome. Na kraju ćeš se morati ispričati osobi koja je napravila problem. Da. Unatoč tome što je ta osoba napravila problem, ti ćeš biti kao prosti, jer si rekla nešto što ne stoji, što je krivo, i onak dovoljno si iskrena i osoba da želiš ispraviti taj dio, ali onda odjednom ćete stavit staviti na vagu nešto što nije trebalo nikad bit na vagi. Je, to je istina. Slažim znači, treba holdat ljude accountable za njihove probleme, ali ne nema smisla vrijeđat ljude. Tako je. Znači, Nigdje nas to neće dovesti. Šta me I, naučila? Tipa, ja sam svoju dragu vanju izvrijeđala za, za reportažu i to je isključivo zato što mi je tigla živce i zato što mi je stvarno bliska prijateljica po mnogu kao... Čućemo se za pol sata, ono, u redu, ja? Po tri. Pravon, ne, znači, ili... ili... Ili vrijeđanje, ili tužba. Ono. Ne, ne vrijeđanje. Pa tužba. Sutra stiže tužba. Šalim se, nemam ja vremena za Ostali to. smo ne. bez pola tima. Ostale smo <laughs> bez pola tima, point je da smo cijeli tim sad nas dvije i da ima da se izvučemo iz do... A dobro, nije, ajde, s ćemo idući tijan kad se vratim iz Beograda, zato što moram ići na korekciju kose sutra. Vratila Ma joj to mi je rekla prije pet minuta, ja sam imala planove za ovaj vikend s njom. A koje planove? Haš. Ne kao hašiš, nego kao haš kao h u s nisam znala. Tako se za za ovaj event, Jepan event. Nisam znala za to, zato što... Uh, čekam da mi pošalje neko... Ka, uh, da, nisam čekam bilo na pecama, o, moram i ovo popraviti. Znači ovo na što liči je strašno. Strašno na što mi liči kosa. Jezivo. Ne smije se ponovit. Ne smije se mi dogoditi. U svakom slučaju, istina. U svakom slučaju... Um, e, Women's Week. E, E, story time, luka moraš ti ti ovo slušat. Znači, ovo je prekrasno što se dogodilo. Znači bila sam na Women's Weekendu. Hvala uh, neveni Rendeli koja me pozvala i nadam se da ćemo se čuti opet uh, za druge projekte i konferencije. Dala mi je dva panela da radim. Jedan je bio o, o Gen Z-u, radili Gen Z klonove i kako u, ono odgovornost u influencerima više manje. Što misliš o tome jel radi Gen Z klonove? Da. Da. Ali absolutno. definitivno svaki trend, Sviđaju mi se vibe, svi. ovo ono, možeš prilagoditi. To sam i rekla na panelu, možeš prilagoditi sebi, ne moraš izgledati kao sve ostale, ne. ali definitivno možeš početi sa istom šaplonom i personalizirati mislim, koji god trend je Ja osobno sam svoj stil razvila kroz to što sam stvarno onak išla sam po apsolutno bilo kojim subkulturnim mjestima i družila sam s različitim ljudima i mislim da je to jako oblikovalo moju estetiku ali ima ljudi koji nisu, ima ljudi koji nisu odrasli sa roditeljima s kojima sam tipa ja odrasla uh -huh. i nisu mogli upoznati drugačije subkulture jednostavno i zato jako volim te TikTok trendove i baš su mi cool. Koliko god fake i pozirski bilo, ali za onak dvije godine kad ljudi prođu 50 trend faza, ja se stvarno nadam uh -huh. da će moći naći svoju estetiku Naravno. svoj stil i sebe. I mislim da je cool da imaš ono jednu aktivaciju mjesečno za isprobat nešto novo i mislim da je to svakako zabavnije nego išta a s druge strane onak da, glupo je da sve ima svoju etiketu i kategoriju, ali tu smo di smo. Da. Dobro došli u 21. vek. <gled> I meni, ja, sam, ja sam skroz ok s tim. Jer tipa od svih 50 miliona trendova ja sam našla jedan koji odgovara meni i živa ja bila, iskreno. Ne znam kako se ovo zove, ali ja sam otkrila Half Lash i otkrila sam Smoked Out Eyeliner. <laughs> ja od toga neću odjebati nikad, ne. O, no. da. I meni je to super, tako da... Uh, I to sam isto rekla i na panelu. Drugi panel. Sam radila sa Milenom Radulović. I Milena Radulović je apsolutno najtvrđa ženska osoba naše generacije. I dobro, ona nije Gen Z, ona je Millennial, ali ipak jako je... Jel znaš ko je Milena Radulović? Nemam blage veze. Tako mi je žao što ne znaš. Ali videla sam na panelu, ona je bila s tobom i idem prestori, jel da? da? Da. Ne, ne, iza je moderirala. Da, ali mislim tokovači... bila ste... Da. Okej, okay, onda sam ju videla tamo, ali ne znam ko objasnit ću ti poslije jer okay. je malo backstory jako heavy, ali uglavnom Milena Radulović je definitivno advokat mi tu pokreta na Balkanu mm -hmm. i svaka je čast za sve što radi, svaka je čast za sve što je napravila za nas mlade i... Milena Radulović čitat će to o njoj, naša djeca će čitati o njoj u knjigama povijesti 100%. Ako neće, pa ja ću ići od škole do škole i pisat članke Kopernar. o njoj. Kopernara. <laughs> Završit ćemo, završit ćemo ovo završit ću ovo i onda ćemo se osvrnuti na Ivana Pernara. Vrlo, vrlo, vrlo rado. Moramo, moramo. i nadovezat ćemo se sa Women's Weeka, vikenda o tome jer stvarno taj čovjek. Uglavnom, znači radila sam panel imala sam panel sa Milenom Radulović i bilo mi je tako lijepo i tako smo razvalile panel i neću sad ići previše previš u detalje ali ću reći nešto što je meni bilo evo da kažem highlight cijelog Women's Weekenda. Ćao e, Jelena, ako gledaš ovo. Na kraju mi je prišla dama pod imenom Jelena i kaže mi E, čao Nika, ja sam Jelena iz Forbesa. ja ovako stojim i gledam kao mm -hmm, nastavi. Pa voljela bi vidjeti ako si možda zainteresirana da se dogovorimo ako bi htjela da kao pričaš na Forbesovoj konferenciji za žene. Mind you, Forbes Women's Summit je u New Yorku. I ja nikad nisam bila u New Yorku i nikad nisam bila u Americi. Ako ćemo i prvi S put... S Forbesom. Sa Forbesom. Ako ćemo i prvi put u Ameriku biti featuring Forbes, znate šta, ja ću uzgojit penis ja ću oralno zadovoljiti samu sebe. Jer će to biti veoma veliki penis. Oh ne. Oh. <laughs> samo šuti, zaustavi se. Zaustavi se Stara, jesi dobro. <laughs> I samo šuti. Pa da, zato što sam pričala onak sa Nikom o tom kao da sam muško u Rybi Packing and honestly I would. that's what I said, what I said. That's what she said. I stvarno toliko je dobro prošao ovaj Women's Weekend. Baš upoznala sam predivne ljude, upoznala sam predivne žene, upoznala sam... Ustavila sam sa ko u hotelu i platila sam prvo noćenje hotela zašto nisam dobro pročitala mail i zaboravila sam da ne moram doći prvi dan jer nemam obaveza prvi dan. Minus 250. <laughs> Ali dobro, bilo je stvarno lijepo. Da, je kakav za... te je bio suputnik? A, moj, moj suputnik. Pa moj suputnik, ja ne znam ili bi radije oprosti, meni je predrago zbog Forbesa izostala mi reakcija jer mi je to ipak morala javiti. Imamo nekakav kao luki dogovor da ćemo sačuvati neke stvari za podcast i ne reći si, ali Forbes je ipak bio prejak da se ne kaže. al good for you. Znaš što sam ja radila u, za, u među Znaš da si ti dogovarala konferencije s Forbesom, imala panela na Women's Weeku, ja sam igrala Red Dead Redemption 2 do 10. jutro mm. i imala Rozoko. Mm. Pink Eye with Red Da, nisam Redemption. izlazila doslovno. Jel da, da. ti se sviđa Red Dead Redemption? Ka? Prešla sam sad već skoro 40% igrice u tih par dana i prekrasno. je. Prekrasna <laughs> Rockstar, je. Znaš da je Rockstar radio znam, Red Dead Redemption? Ru... Znači znam, Rockstar, znam. I Rockstar je radio i GTA najbolji. i Rockstar je objasnio sa Red Dead Redemptionom zato što, evo, najiskrenije, hands down, meni se ne sviđa GTA. Ja ne volim GTA, znači linčujte me ako hoćete. GTA nije igrica za mene i ja to poštujem i nemam ne bif sa GTA om, GTA -om. GTA-om, San Andreasom, ili je, je San Andreas? Mislim da nije svaki, mislim da, da je petica, je li petica San Andreas ili nije? Luka, petica, pa daj, petica je San Andreas, to je to. Ima je bez dvije različite. Petica je samo petica? Da, uh, naslova. Peti, pet je pet. A, samo GTA 5. B, GTA V. V, Ok, volim ja volim GTA v. Ja ne. Volim story, ali fali fakat stvari. To ti kažem. I da su pomiješali elemente koje su napravili u Red Dead Redemption 2. Da su to pomiješali sa, sa GTA. Wow, kako bi to igrica da. bila. Al, uh, mislim, i onak time frame mi je cool na Red Dead Redemption i sve je tako I, cool. Ja sam skonje kradi skočije, šta hoće. Znači ima toliko... Mm, no, igrica. Svi. O, o, Momentalno, Mislim, nemojte momentalno igrat Red Dead Redemption 2, zato što ćete ići spavati u 10. jutro isto kao i ja, ali ako slučajno želite, jako je dobra igrica. <laughs> ne, ti nisi... Pojela ti nisi... mi je mozak stara. Da, naravno da ti je pojela mozak. Inače, ima preko 200 easter regova u Red Dead Redemptionu i samo morate istraživati, tražiti po mapi stvari, možete vidjeti elijene, pentagrame, Mass Suicide, kad te ja... ima... Heavy je igrica, heavy. kužiš, ba, jer to je bilo, tad mi nismo imali pravo glasa kužiš, što je taj period. Buras. Da, su žene se, su u kampu, žene su... Da, ovo, ona, žene su u kampu. Cool, yeah. Jako je cool i baš su pazile na detalje i to mi da. se jako sviđa. Yeah. Svarno. Jako je detaljna igreca Respekt za Dead Red Dead Redemption, ona stvarno ja sam oduševljena. I, gle, znaš šta, treba ju dozirati, jer fakat je toliko zarazna da ne mreš, kad sjedneš ne mreš ustat i moraš, moraš ono igrat Ja sam ju prešla već jednom i sad ju igram drugi put, zato što želim proći sve iste regove i ja želim sve is... Da, u Beogradu još prije dva, dvije godine, o, tri kad sam živjela. Ja malo da, kasno. Mm. <laughs> kasno palim. je Red Dead Redemption bio igrica godine. Ma igricu desetljeća ako se mene pita. Jako me zanima novi GTA 6 jer ako, mm-hmm. jer ako jer ako ga odrade na način na koji su odradili Red Dead Redemption 2, to je to, to je igrica života, neće biti, biti dobra, neće biti bolje. neće, bit, neće nikad napraviti bolju igricu od toga ako GTA 6 napravi isto kao Red Dead Redemption 2. Ali ja bih Redemption htjela Zero Red, Red Dead Redemption da bude u srednjem vijeku. Me bi to bilo brutalno. Da, middle age to. Ne zamisli. Ja bože, aj, aj zovemo uh, rockstar. Moramo, treba nam to. Raket, reket. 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 Medieval reket. Amsterdam ili London medieval. Mhm. Uh -huh. Prebrutalno po, Požar londonski. Da. Bolesno. Ma da. Ajde. Ideš tamo ono te te, te pre, prerušiš se u dvorsku ludu i onda onak provališ mm -hmm. kralju u neku sobu, onako pljačkaš kralja jer se dvorska luda ima toliko potencijala. Paket ima toliko gozbe, kmetovi. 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 <laughs> Matija Gubec side quest. Matija Gubec side quest sa vilama i sa oslobođenjem na da. Smrt fašizma sloboda narodu dakle. u svakom slučaju uh, da znači to conclude women's weekend je prošlo fenomenalno i moj suputnik je pa evo moj suputnik se ponašao kod da je ispo iz Red Dead Redemption 2 iskreno evo pa <laughs> kad već pričamo o tome jer pa meni je on drag ja imam neki meni soft drag. spot za njega i, i meni je zašto. drag ja znam zašto zato što je deda koji ima nalakirane noge ovo <laughs> <So, laughs> je specifično. Kaj, bura, nek bude sretan što ga neću imenovati ovdje. Neću se možda imenovati. Al da, ono, povrijedio me, imao je ispade, tam, mizogina, ne znam ni ja šta. ali mi je rekao na sve to, ti ideš tam po panelu, sereš po muškarcima. Znači, nisam spomenula Lak nije bio muškarce. na panelu, nije nisi bio, bio znači, na panelu. Znači, napravim ti ja, akreditaciju. Pričala sam s njim danas na telefonu, kod toga da sam bila kao, al ti nisi bio na panelu na kojem je nikad govorila, zbog kojeg si originalno i došao u rijeku. I onda sereš po da si tom panelu. You were not there, baby. Ne, ne, ne. Gle, možda... Iskreno i onaj Apolođi kojeg mi je napisao... Oprosti, ja, sam, ja sam pre grubi, pre star. Moj odgovor je bio bla bla bla. Jer bla bla bla, šta ti to znači? Kaj, tebi je žao što si ti predirektan i pre star. Aj se bura saberi. Ali imaš 15 godina više od mene i ti ipak znaš neke stvari. Aj, Ne ne može to tako, ne, mor, možemo, moramo biti konstruktivni, a nismo bili konstruktivni. Oh. I fakat evo, znači, prvi put ću pristupiti normalno, drugi put ću se složiti s tobom da te skinem s one stvari, treći put ću biti bezobrazna. ali al, stvarno se ne slažem s tim pristupom. Nija. Bolje I je bez radi toga, toga zato što ti komplicira bez je komplicira veze. I tebi, ili ću biti bezobrazna bez bez na prvu. Situacije. Znači, ili nemoj pričati s osobom da. uopće i nemoj da. uopće biti u odnosu s osobom. Ja sam jako, jako, jako ono, Support, Slašam podržavam sva. to da onak sam, imaš pravo ne pričat s nekim ja. i ne znam zašto se pretvaramo Mislim, da teško moramo je, teško je ne pričat s nekim kad ste zajedno u autu, da se razumijemo. Uopće nije. Slušalice su mi bile u ruksaku. I super, ruksak je na dohvat ruke. Ovo mineralno izlazi iz mjere i sve, slučajno, otvorena kroz može. Uglavnom, uh, da, ono, fakat mi je bilo ne mogu, ne mogu, zato što misli kužiš da je najpametniji i još mi kaže, ali nemoj mene slušat šta ja znam, s čim se u potpunosti slažem, jer od kad slušam samu sebe, fakat mi sve ide kak spada, mislim ne ide zato što još uvijek imam nekih karmičkih dugova, očito, i fakat sam ok s tim. I kontinuirano radiš na tim karmičkim dugovima. Pa radi? Ne radiš negativno na tome da si head, ovako. Da, da. Ovako. Nika Jelčić, ja, ako vi, ako itko od vas koje ovo gledate mislite da si želite biti dobri slikom Jelčić, ne. Zato što ako ne možete hendlat činjenicu da žena nije sposobna odgovoriti na poruku objektivno. Jer nije stvar toga da ti ne želeš, ti ne možeš. Ti imaš blokadu u mozgu, tebi je nešto krivo spojeno. Istotizam. Ne, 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 ne izgovaraj se, nema izgovora. Ne, nema izgovora. Luka, jesi ti, jel ti imaš takvo iskustvo sa mnom? Da onak ne odgovaram na poruke? vidiš. Fantastično, riježit ćemo se čut onda. <laughs> Dobro. Što ne, a ne, ne, istina je, stvarno jako loše odgovaram na poruke, jako sam loša u komunikaciji, znam I stvarno, a ne svi možeš mi reći da nije žaleno, bolje nek prije. To, Svi na Ne možeš mi reći da nije bo- bilo bolje nek prije To je da sad nije bolje nek što je bilo prije Ne, bolje je sigurno to I, uh, Volim provjeti vrijeme s živo, ali apsolutno mrzim pričati s tom uh, preko mobitela Da, to je zato što je, ti, FaceTime, il... okay. Face, da. Tu smo A, u redu. Ali, to, to, ali poruke. ja to svima kažem, nema mi slabe poruke. A me naprav, meni se šalju poruke jer A, mi se ovaj ne priča s tobom. Nekom esti, ne, ne, jer ti moram nešto reći, ne pričam. Nazobi i me. Ne mogu, slušam neki set, ono, ne da mi se... To nije moj problem. <laughs> Ni moj problem, ništa, ne znaš odgovorit na poruku, nauči. Kad je? To je to od Glavnom... podcasta. <laughs> I quit. <laughs> ne, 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 moram presvjetiti ove likere zato što je već, već postaje neugodno. <laughs> već postaje, već me okreća na pasivnu agresiju. Ajde. Šalim se, neću, samo misliti jako piški. Ovdje piški, pepe. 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 Luka, može Pepe da piškim? Znači, Ivan Pernar se pojavio na maršu 8. marta jer je očito imao potrebu provoditi pravdu zato što se događa protu protest svakog, svake prve subote u mjesecu kad molitelji dođu klečat na Vrgu Bana Jelačića, isto tako dođu ljudi koji se ne slažu s njima i udaraju po bubljevima, što je legalno. Meni nije jasno kako je taj klečavac dio legalan, jer oni onako grade uh -huh. dio uh -huh. i onak tam... Zato što je valjda prijave prosvjed? Ma zato kaj HDZ. Da, istina. Zato kaj HDZ. Ustvari, allegedly mislim. Smatram da zato kaj HDZ. S -s Smatram da zato što... osobno osobnom mišljenju, Tako. koje je samo moje mišljenje i ne mora biti točno, sve što ne valja je zato kaj HDZ. Oh, I will never get a job. <laughs> ne, dobro, okej, okay. koliko sam skužila, Ivan Pernar isto ima bif sa ono HDZ-om i cijelim sabrom. Dobro, Ivan potrema. Pernar, okay. sam nik, po mom mišljenju za <laughs> Ne, po mom mišljenju mislim da Ivan Pernar stvarno uh, ono, ja ne znam šta taj dečko, ne možeš buraz uh, zagovarati demokraciju i pričati o demokraciji i onda ono malu djet... da a, OK, ajmo ovako. Ako se bilo koji političar pojavi ispred vaše srednje škole, Sterajte ga. Da. Aj rajči... Oh, ne. Ne, znači... Nemojte ga gađati rajčicama ili jajima trulim ili bilo čim takvim, to ne bi bilo korektno. Molim vas, nemojte gađati Ivana Perna rajčicama, bilo bi stvarno ružno od vas. Meni je jako drago što je njemu stalo do fizičke spreme i da želi platiti dečke da naprave sto sklekova. Al, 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 al. Naravno da ima prizvuke koje ne bi trebalo imati. Mislim to je da poenta. čovjek tih godina nema šta radit s djecom i mobilizirat tu istu djecu. Tako je. I, I najveći problem je što jako puno ljudi, jako malo ljudi se slaže s Ivanom pernarom ali ga jako puno ljudi gleda kao ha ha ha, presmiješan. Ne nije. Nije smiješno. Meni osobno je jezivo, da. a ne smiješno. I... i ne smatram da bi mu se trebala davati ikakva platforma i ikakav prostor medijski zato što stvari koje radi i način na kojih radi i politika koju provodi je grozna je yeah. slažem se i mislim da jako loše utječe na našu mladež sa tim svojim fiks idejama i vidim da je neki dan isto imao mentalni slom zato što klinci nisu htjeli baciti cigarete da se razumijemo nikotin je opasan i ovisnost i nemojte pušit logično a mislim osobno da Ivan Pernar ne bi trebao raditi to što radi. Zato što prvo osobno sramotiš se, drugo, nećeš nešto postići. Treće, uh, pitaš li se kako utječeš na djecu. Oh, rekla mi je frendica da je pokupio šamare. Na šamaru ga je neko. Da, cure. Mm. To nije. To ni, A ne, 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 nije, nije. Okej, okay, ono što sam vidjela na kameri, ono što se snimilo, nije bio šamar. Jedna cura ga je gurnula i stvarno... Fizički što, kontakt nije ok. Koliki god te bil bio... Ne, fizički ali kontakt onak, nije. Okay. Zašto paket dirate nije okay. čovjeka, onako tjerajte ga, ali... Al, al, fizički. Jer, zna, znaš šta... Nasilje ne, ne pomaže nijednom Ne, nasilje cilju. ne pomaže i znaš šta, uh, on htjeli ne htjeli priznat, on provocira. Pa naravno da on provocira. provocira. Ljudi ono što ne razumiju je da političari tog kalibra i tog e, koji zastupaju stvari koje on zastupa 99% vremena ispadnu nešto potpuno drugo osobno. Jer, ajmo sam pogledati na neke realne stvari u Americi, na primjer, gdje ima najviše tako glasnih konzervativnih političara koji najviše uspjevaju dobivati nekakvog klauta ili šta god. Uh, svi ti političari na kraju ispadnu u nekakvom skandalu ili ih nađu na grinderu, znači gay dating aplikaciji, u, oni u svoje slobodno vrijeme provode anti-gay legislation se, uh, kako god mogu, kako god mogu anti-LGBTQ legislation se provode i onda tipa trans pornografija je najpopularnija u state u kojima su proveli uh, bilove protiv trans zajednice i tako dalje i tako dalje. Da ne govorimo o rasizmu i o popularnosti BBW uh, pornografije na, u stejtovima u kojima su ljudi jako rasisti. Da, to je uvijek tako. To je sve farsa i to je sve nekakav shielding jer nijedna normalna osoba neće na taj način pokušati nekom određivati njihovu egzistenciju i gledati na taj način na ljude. To niko normalan ne radi. Ona živi svoj život, baj. Ako te, imamo puno ozbiljnijih problema u ovoj državi, u bilo kojoj državi od stvari s kojima se zamaraju ljudi kao što je Ivan Pernar. Da, i to, i, pritom, ja samo čekam kada će izletit nešto. Pa mi smo mećali na... <laughs> <laughs> šta? <clears throat> Navodno, allegedly. Ugasi browser. Onak, iskreno, nemam drugo šta za reći. Mislim da stvarno takvim ljudima ne treba dati nikakvu platformu i ne zanima me šta ima za reći. Respectfully... Uh, onak draže mi je da takvi ljudi šute zato što ne potiču pozitivan dijalog ne potiču nikakav dijalog potiču samo e, pojačavanje razlika između ljudi i udaljavanje ljudi jednih od drugih jer onak iskreno respectfully bavi se stvarima koje stvarno nisu relevantne imamo toliku stopu korupcije u državi imamo toliko problema u državi i stvarno bi voljela vidjeti ivana pernara da se fokusira na to a ne na škole Osnovne, srednje, sklekove, šta god je njegov mrtvi fokus. Rezanje pimpeka i pušanje cigareta, stvarno. Come on. Znači, daj se sa Come ono ima toliko, on. Toliko imamo većeg, većih problema. Ono... Osim toga, ignorance teški, jer stvari o kojima on priča doslovno ne funkcioniraju u državi na način na koji on da. priča. Znači ne zna ništa, ni o čemu, priča jako puno i priča gluposti. Da. Pogleda nekakav, ona na X-u, to jest Twitteru, pogleda nekakav glupi isječak o nečemu i sad misli da zna sve o svemu, onak ne znaš, doslovno informiraj se malo pa počne pričat gluposti. Da, i poenta ovog cijelog našeg dijaloga je da ukoliko vam bilo koji političar ili spomenuti kvazi političar dođe pred srednju školu i počne provoditi svoje narative i politike, molim vas, okrenite bye. se i otiđite. Bye bye. Ne entertainajte, ne engageajte, ništa vam dobro neće donijeti u životu. Znam da je sad to fora što kao neko ko se kao bavi politikom, kao komunicira sa malom djecom kao mislim što je jezivo, a ne zabavno da se razumije mal kužin kako to klinci percipiraju jer ono uh, i nemojte dozvoljavati da vam neko forsira svoje glupe politike i nameće vam to zato što uh, imate svoje glave, imate svoja mišljenja i možete razmišljati svojom glavom i formirati svoja mišljenja. Političar vam može biti pred školama ako je otvorio novu za tijelesni Tako. ili ako vam je izgradio novo krilo škole da imenu Pernaru stalo do vas, uložio bi novac koji evidentno ima s obzirom na to da je išao na puteve samo da bi nekom zagorčio život, i iskoristio bi taj novac da vam možda osigura bolje obroke u školama ili da vam osigura bolji tjelesni ili bolju razonodu ili bolje nešto, osigura vam je ništa, stao je u školu i pričao s klekovima i o totalno nebitnim stvarima. So, ako vam političar nije dao nešto, a došao je pred školu provoditi svoju propagandu, kao ljudima koji ne mogu glasati trenutno ovako i onako i ne mogu shvatiti do kraja. Namjerno to radi. Naravno da namjerno to, to radi. Nek prestane. Do, ali ne, stvari je to što ga ne možeš da ustavi Zato što je ovo demokracija, bo. Ne, ja ne a baš zato što je demokracija bi ne, stvari bit regulirane i mislim da djecu treba pustiti da budu djeca i da rade svoj posao ili ti da budu djeca djeca s razlogom ne, rade da Служим себе і будьте пам'ятні і не дозволявайте пам'ятни пам'ятні і не дозволявайте форсування пропаганди. Е, <gull> Da, i eto, kažem, to vidjela, sam to mi je iskočilo na For You page i uh, druga stvar, te, znači nema fizičkog kontakta, ne da. mogu se ljudi složiti s tim, znam da provocira, znam da je... Evidentno nam obje ide ekstremno na živce Ivan Pernar, ali bili ikad... Ivana Pernara. Ne, ne bi udarila Ivana Pernar, ne, ne, what the fuck, da se na... ja da sam se našla na prosvjedu i da mi se unio u facu sa mobitelom iskreno prvo bi nazvala odvjetnicu da je pitanje. Da! Ja da! Smijem izvadit suzavac i da mi kaže da smijem izvadit suzavac, izvadila bi da. Uh, možeš ga izvadit samo u samoobrani. Ja ne, da mi se Ivan Pernar unese s mobitelom u facu, okrenula bi se i otisla bi onak, evo ti izdominirao si me, I don't care, sam se makni od mene. Da, ne vjerujem u konfliktno ljudi... rješavanje situacije. Da, ljudi su stajali, znači ovako su kužiš, znači ono, s... i okreneš mu leđa. Nek o, o, ignoriranje šamar, prvo je osnovno što nije u redu ili guranje šta god, nije u redu. ne, nije, redu. nije, definitivno, ne mogu Ali s druge ti. strane, uh, ajmo biti malo taktični ono. Da. To sam podupire njegov poen. Da. I samo mu daje. Da, na... samo mu daje prostora da i dalje nastavi pričati. Da, da, kaže, feministice su nasilne. Može to reći sad. Da. Bile su nasilne prema njemu i sad on ima prostora za generalizaciju. Naši oni inače. Da. Ali ovako, nažalost, caught in 4K, imamo dokaz da možeš to reći sad. Je, istina, slažem se u potpunosti i nije, kogoda da je nasrnuo na njega, nije, nije trebao nasrnuti na njega. Nisu trebali to napraviti. I da, iz, jer, pa, pazi, mislim, sad možemo povlačiti paralele o tom ko provocira i, i Glej ajmo sad, ajmo sad, Jel zaslužio batine? Ak je provocirao? Nije zaslužio batine. Provokator je, provocira, želi izvući reakciju, ali dalje nije Ne, sličen. ali ajmo bit fair. Ajmo bit fair. Da. Moramo biti realni. Ajmo biti mrtvo fair. Moramo. Batine? Da. Ne, ne, ne može. Ne može. Ne. ne može. U je Makar post... Ivan Pernar, ne. Znam, znam. I ne, definitivno se to Ima nije pravo reći šta god želi, jer živimo dakle. u demokraciji i možemo se ne slagati. I on može biti u krivo, jer je čovjek ima pravo biti u krivo. Da. Ha, respectfully, ali nema pravo proživljavati bilo kakav oblik nasilja. Slažem se. Slažem se. Iako mi je žao što smo... Mislim, da, da se razumemo, it's not like da sad imamo neki judgment za osobu koja je to napravila na taj način, jer onak sigurno je bila isprovocirana. Naravno, naravno. Ali, kakva kako god provokacija bila, ako doslovno samo kontrola, ako tebe neko može isprovocirati do razine fizičkog sukobljavanja s nekim, please odi psihijatru jer znači da moraš naučiti kontrolirati svoje impulse i emocije i bijes. A uvijek će biti ljudi poput Ivana Pernara koji će doći i provocirati no, i head bit debili. To da, to im je cilj. On je tamo došao specifično po to i dobio što da, je cilj. Da, on je po batine, on je batine dobio i sad ima pokriča da kaže kako je feminizam nasilan. Da se razumijemo, ja garantiram po mom mišljenju, allegedly, da Ivan Pernar ne zna šta je feminiza I ne, ne zna miniza, feminizam i ne zna definirati feminizam. Jako puno ljudi ne znaju definirati feminizam, ali pojenta je da kad se već događa, kad se već dogodio... Čak i, nažalost, jako puno žena ne razumije šta žena. je feminizam. Znam, znam. Jako puno ljudi ne zna šta je feminizam i k k jednostavno tušmo dih. Uh, po Wikipediji feminizam je ravnopra ravnopravnost spolova uh, subjektivno. Kako ja doživljavam feminizam, uh, doživljavam ga kao izbor. Mogu birat hoću li biti doma i biti kućanica ili ću biti CEO firme. Poenta je da mogu birati da sad I da ćeš imam dobiti pravo... plaću da. po svojim zaslugama, tako da ćeš biti plaćena po svom trudu i zaslugama, tako. poštivana za svoje trudi i zasluge, da mogu ući u taksi. Tako i osjećat se sigurno, da mogu hodati samo po mraku i osjećat se sigurno da. i tako dalje i tako dalje. Istina. Slažem Jer se... pravo glasa je već tu. Slažem. Druge se. bitke sada. I da ne bi, da ne bi i nešto što onaj, ona, ona, to, ona, to, ona toksična krajnost feminizma, što zaista ne volim ni zvat feminizmom. Nije, Mi nije mislim, mrzim muškarce. Mrzim muškarce, muškarce da. Zako znači je? muškarci to su potrebni. Feminizam. Buraz, muškarci su potrebni u ovom svijetu, isto koliko i žene. I da muškarca neba, nema, vi sad ne bi gledali ovu epizodu. Da, i Hvala Luka, <laughs> koji je muškara. <laughs> I fakat ono, trebamo naučit funkcionirat zajedno i... i... generalno, ti imaš puno muških prijatelja, ja imam muških prijatelja, kao... Koji su predivni. U čemu je problem? I love them. U čemu je problem? I love them, I love them. ja no, obožavam muškarca i stvarno trebamo naučit funkcionirat zajedno i u timu, jer okej, okay, da, u nekim stvarima su bolji muškarci, u nekim stvarima su bolje žene. To je činjenica, to tako funkcionira. Ali opet mislim da ne bi trebali voditi rad spolova i da, da se događa to što se događa. I ja mislim da evo, i, daj Bože da Ivan Pernar isto to shvati da možemo zajedno ići protiv korupcije, protiv mita i protiv ostalih stvari užasnih koje se Sam, događaju Da poštujemo tuđu slobodu. Malo. Tako je, samo da poštujemo tuđu slobodu, tuđe pravo, tuđi izbor i tuđi identitet jer ono što bi ja volila naglasiti, ima razlike između, što ovo je postao politički podcast, ja ne znam kad nismo ovakve baš često, ali kako It's god djelo, to je od ovoga, to je od ovoga, ovo se pretvorilo u mladi, mladu frontu antikorupcije i anti ne znam čega, ajmo osnovati stranku. Htjela A sam rešen fašizmu, ali nisam htjela insinuirati da je Ivan Pernar fašist. Nisam Litu, to Litu, rekla. To Nikad. Niko to nije rekao. Uglavnom, nije utuživo. Kako god bilo, uh, poanta je da... E sad, ne znam koji je točno filozof. Ne mogu se sjetiti ili Kant ili Wittgenstein, ali svakako jedan od ta dva filozofa je rekao da je granica moje slobode na granici tvoje slobode. Tako I to je najveća istina ikad. Tako Moja je. sloboda staje na tvojoj, tako da diskriminacija ne može ići u slobodu izražavanja i govora, zato što respectfully diskriminacija nije sloboda. Ako ti nekom želiš oduzeti pravo, to nije sloboda govora i izražavanja, to je diskriminacija. <gledanje> da, slažem se u potpunosti i ja ovim putem pozivam Ivana per Pernara na mir, ljubav i edukaciju i stvarno ima mjesto za sve nas i možemo... Bilo bi cool. Da. Malo više koegzistencija. Tako je, kooperacija i koegzistencija i sve bi trebalo biti ok i možemo funkcionirati zajedno i živi bili. Možemo zajedno cijepa drva i prat suđe. Poenta je da se zajedno borimo protiv fašizma i korupcije. Ajmo dalje. E... Imamo još nešto? Kondomi. Kondomi? Da, zato što... Prezervativi. Prezervativi. Kurtoni. Kurtoni. Imala sam jednu situaciju. Ne, zato što sad sam razmišljala, jer ovo sam zaboravila ispričati u Budimpešti i pokušavam... Ef. introspekcija se događa. Ono, ne znam je sam ispala bezobrazna, ali nisam htjela ispati bezobrazna i sad mi treba mišljenje ljudi. Znači, momak sa kojim sam došla je demonstrativno stavio dva paketa kondoma u noćni armarić kada smo došli. I ja nisam toliko demonstrativno vratila ista dva paketa neotpakirana kondoma njemu u torbu kad sam se pakirala za nazad, zato što, ok, kužim ja. Jel to vidio? Pred njim sam to napravila. Nika. Niki. Sam si vratila. Pred njim lakao Da. <laughs> pakirala sam stvari. Ma ti si stvari. najjača. Istina, nisi niš krivo napravila. Spakirala si tamo gdje mi je mjesto. Tako je. Jer ja sam... Ja se ja se nisam htjela, nisam htjela spolno općit, nisam se htjela seksat, zato što nisam zainteresirana s <laughs> long story short, ne moram se opravdavat. I meni je jako slatko što se on, što, je, što mu je bitna zaštita i sve to stoji i bla bla i jako lijepo i to je bitno, koristite kondome i nemojte nemojte berbekat nikad nikog. Ne, rodoging ni u 2024. godini može sam završiti jako loše. Evo, iskreno. I fakat, ono, budite oprezni i budite odgovorni u seksu, ali poenta je da sam da se ja malo osjećam loše što sam ja to napravila, zato što sam vidjela da mu je bilo onak malo neugodno. Fak, nisam kika mora, pa check out nam je bio za pet minuta. Kaj da radim? Kad ih nije sam uzeo. Šta sam trebala napraviti? Ti sad meni pred publikom želiš tvrditi da ti to nisi napravila ni sa kakvom namjerom. Ti si stvarno samo spremala. Ajde laži u eteru, ajde laži u eteru. I swear to god. Pakirala sam stvari i sve što, znaš šta, ja sam očistila cijeli noćni ormarić, znači sve ostalo osim kondoma. I kad sam skužila da ih neće sam uzet, sam bila kao hey babes, da je bilo tako bitno ponjeti. Pa možda su mu te... Oni ajde, ajde, pešti. znači, znači, nemoj... Osu... I... On je, on je ostao u Nema benzinsku pompu za kupit kondome. Kaj sam ih ja trebala uzeti? Znaš šta ću ja tebi reći? Ti si to napravila namjerno i ja to poštujem zato što je smiješno. And you proved your point. I iskreno, respectfully, zaslužio je zbog nekih stvari. Okej. Okay. Evo ga, imamo priznanje laži u eteru. U eteru, upravo. A ni, Nika a Ilčić je Nika priznaje da je lagala u eteru. Hvala lijepa. Omaga, ja kad prvi put u životu nisam bila kurva, pa se moram pohvaliti. Bravo, ljube, daj pet. Ovo je bilo loše. O, Uglavnom, nas se da ste uživali u našem životnom update uh, Samo da se ubacim nas idući put u podcastu, mi ćemo sigurno imati bolje rješene priloge. Da, obe, obe Stvarno obećamo obećamo da ćemo napraviti priloge ovaj put, nećemo, ne, jer nije do nas, nije do nas. Pakat nije, pa nije do nas. Vi do nas. ne znate no. količinu truda. <laughs> ja ne udebljala sam se tri ja i popila i tablu zanaksa, ljudi. Znači, vjerujte mi, ni meni nije lako, ja se trudim, ali ovo mi je karma zato što sam se ja zezala u životu i nisam stvari radila Sji? ozbiljno i milion puta sam prihvatila projekt koji mi se nije dao raditi. Ovo je sad moja karma kad ja radim svoj projekt i ovo je moja karma. I ja sam kriva za ovo ja to u potpunosti poštujem, prihvaćam I rješavam se tog karmičkog duga I samo da to završi što prije Da imamo priloge ljude koji su Dovoljno posvećeni <laughs> ovom Podcastu I koji će bit Da sve bude kak spada Doći će to sve sad na svoje Mislim da će doći sve na svoje mjesto Luka Al, nemoj zvakako. nas izdat molim te Please Luka Please Luka <laughs> Ali svakako imat ćemo na mjestu na prilike idući put. Idemo, uh, idemo van u subotu sa eminentnim gospodinom iz Time od ranije. Eminentnim gospodin? Jednim od. Nećemo reći s kojim jer je bilo da. nekoliko Storytime, pa ne moramo specificirat, ali idemo s njim van uh, jer on ima jednu proslavu i jedva čekam to. Da. Jedva čekam after te epizode. Ja isto. Je. No. Mislim, ja se moram čuti s njim iskreno prije nego što se to dogodi, zato kao Flop. ne znam, on mora morati spovarati, jer kakaj je lik. Ja obožu ovaj lik me zašuso su kode bila, ono, uglavnom hvala svima što ste gledali ovu epizodu jer sad ovo već izmiče kontroli, ono... I mislim da trebam nastaviti definitivno s ovim likerom samo ja da završimo ovo snimanje. Ja isto. So, hvala mi tamo da budem dobra volja. Da, i to van toliko je i ostalo. Mi smo po... Ja, mi smo popi. To si ti jučer na svojem privatnom druženju. Da. Da, bilo je pola. Dobro, da. Uglavnom, uh, se na moj kanal i ono like, share, comment, subscribe, sve to što, što ide u rok službe i vidimo se idući tjedan u petak u šest. Bože, daj pravde. Ja vjerujem da se vidimo u petak u to da se vidimo u petak u šest. Da. Možda. <laughs> Možda. Da ćemo sve Allegedly. Allegedly. Allegedly po kod... mom... U najgorem slučaju mi ćemo snimiti taj prilog. I do not care. Da. Perika. Perika. Pravit ćemo se kod organizacije. Želenjačke uši. Da. Aj bok. Bok. Bye. Bye.